Put oslobođenja, put povjerenja. Federalna vlada će, tvrde stručnjaci, spasiti željezaru Zenica. Ako hitno ne reagira u Zavidovićima, sudeći prema nedavno objavljenom snimku na društvenim mrežama mjesnog imama Izeta Efendija Čamđića, neće imati koga da spašava. Imam je vjernicima govorio o problemu odlaska mladih iz Bosne i Hercegovine. Zapitao se i šta to naša država nudi mladima da ih zadrži u njihovoj domovini. Nije zaobišao ni BH političare, a sudeći prema njegovom obraćanju, u Zavidovićima je stanje više nego zabrinjavajuće. Cijenjena braćo, da vi trebate svome sinu ili kćerki koji jutro spakuju kofere da krenu na radno mjesto u Njemačkoj, Austriji, Švedskoj, u zadnje vrijeme sve češće Slovačkoj, šta biste mu vi rekli da ne pakuje kofer i ostane ovdje? Rekli bi mu, nemoj ići. Kapije preduzeća su zaključane u Zavidovićima. Rekli bi mu, nemoj ići. Moći ćeš već iduće sedmice gledati novu svađu, novi sukob u općinskom vijeću, u federalnom parlamentu. Državni se možda neće ni sastat. Rekli bi mu, nemoj ići. Bit će iduće sedmice dvije nove kladionice u Zavidovićima i u gradovima drugim i u selima će se otvoriti. Reći ćete, šta ćete reći? Nemoj ići. Imaju nova velika sredstva u budžetima predviđena za poljoprivredu. Pomoći će ti da staneš na svoje noge. Reći ćeš mu, ostani. Naša ekonomija u Bosni ima sve šanse da ne prevaziđe nivo jedne obične pijace. I to buvlje.